Jedna od najčešće citiranih izjava tokom naše novinarske karijere u poljoprivredi definitivno je ova: ne postoji loša ovca, samo loš ovčar. To nam je još davne 2012. godine, dok smo bili mladi, zeleni novinari, na doslovno samom početku karijere rekao Vladimir Lale Kankaraš, ponosni vrbašanin i osnivač i direktor Udruženja uzgajivača ovaca i koza Bikara. Za nas je on tada bio prvi sagovornik, čovek koji nam je govorio o ovčarstvu, kozarstvu, o nekim ambicioznim planovima koje mi kao gradska deca i početnici nismo baš najbolje razumeli, ali smo davali sve od sebe. A onda je prosto prirodno iz godine u godinu, nakon svakog snimajućeg dana, postajao mnogo više od tog prvog sagovornika. Postao je prijatelj i, kako smo voleli da kažemo, naš glavni bački saradnik na terenu. Prošli smo zajedno uzduž i popreko veći deo Vojvodine. Obilazili smo ne samo ovčare i kozare, već i sve poljoprivrednike koji su gajili isti entuzijazam kao on. Planovi su nam bili ambiciozni. Sledeća stanica trebalo je da bude njegova Crna Gora. Ali do toga, nažalost, u društvu sa Laletom nije došlo niti će. Napustio nas je ove godine, ali mi nikada nećemo zaboraviti njega i sve što je radio na terenu za druge i što je najbolje kratko i jasno formulisao njegov prijatelj iz Čeneja, Cveta Murgaški. Pa on je više pomagao nek sebi što je pomogao. Baš tako. Lale je bio uvek za sve tu. Kada govorimo o našoj novinarskoj profesiji, nikada nije odbio snimajući dan. Koliko god uslovi bili teški i sagovornici možda nespremni na saradnju i snimanje, situaciju je izvlačio upravo on, te smo se u redakciju vraćali sa itekako dobrim reportažama. A da nije izlazio u susret i pomagao samo nama, jasno je svima koji su ga poznavali. Neke od ovčara koje smo sa njim posećivali godinama, rešili smo prošle nedelje da obiđemo i upitamo po čemu će pamtiti Laleta Kankaraša. Ja kad sam počinjao ovce, tada nije bilo subvencije i ovde posle je bilo 4000 i to je bilo relativno dobro u ono vreme. I međutim, kad je država povećala subvencije, bolji su bili uslovi i nabavke i mehanizacije preko tih državnih subvencija i ljudi su počeli masovno tu da drže kod nas ovce. Mi smo, kod nas je tu bilo sigurno preko 15 ovčara u Ravnom Selu, u našem selu samo. A okolo, da i ne pričam, bilo je puno. I naš jedan drugar, Lale Kankaraš, on je osnovao to udruženje Bikara, gde smo mi bili članovi. On je čovjek želeo stvarno da se to digne na jedan veći nivo i viši nivo. I ja sam počeo sa 5 ovaca. Sad u jednom momentu imali smo 400 ovaca, znači sve je on tu pogurao i on je poznao veliki taj deo, pogotovo tamo u Bačko Gradište i onamo ljudi, Bačko-Petrovce, ljudi su Mađari držali veći broj ovaca od nas ovde. Onda smo uvijek mi srazivali, kupovali od njih ovnove, ona se upućivao i onda je nekako je, kako da kažem, davo nam je stimulans i decima ovdje da mi uvijek ulažemo u kvalitetne ovnove, u kvalitetne ovce i u stvari to i prodavalo taj jagnjad. Mi smo Laleta upoznali davne 2009. godine kad smo počeli se bavimo ovčarstvom. I tada je Lale bio, kaže, nekoj punoj snazi što se tiče ovčarstva. Znači, tada je baš imao dobru praksu ovčarstva i držao je dosta grla u svojoj kući, u svojoj farmi. A mi smo sada počinjali, tada smo kupili tih prvih 5 ovaca. I onda smo, da kažem, njega upoznali, tu njegovo kompletno udruženje Bikara. I onda nama dao, što kaže, neke savete, kako raditi, šta raditi za početak, s čime hraniti. I, da kažem, dosta iskustva smo njega stekli i, znači, sve to neko znanje nam je preneo na nas mlađe. I on je vodio to udruženje svoje i potencijirano tome da mladi, znači, nastave tu neku ovčarsku tradiciju i da što više mladih se uključuju u taj posao. Eto, kao što kažete, on je vas doveo prvi put na našu farmu. Lale je nešto mlađi od mene, možda 4-5 godina. On je radio u Savu Kovačević, ja sam radio u Zemljoradničkoj zadruzi, tu smo se upoznali. On je radio usluge košenja deteline, grabljanja, baliranja, tako da je jedno, 2, 3, 4 godine radio to kod mene. Posle sam ja našao nekog ovde mog komšiju i tako da nismo radili i posle smo se malo intenzivnije družili kad sam ja nabavio ovce i on je došao jednom kod mene pa kaže kako ti imaš 60-70 ovaca nisu umatičene. Pa rekao što je, nije me to interesovalo. Kaže ajde i onda me on nagovorio i ja umatičim ovce i kažem od 2013. do 2018. sam umatičio preko 120-130 komada. Tako da je to dobro, posle ono bilo 5.000, bilo prvo subvencija, pa 7, sad 10. Upravo tako. Mnogi farmere Lale je motivisao da unaprede svoju proizvodnju i zarade koji dinar više. Sve to i danas oni pamte. A ono po čemu ćemo ga mi još pamtiti je ta podrška koju je uvek aktivno davao mladim poljoprivrednicima, preduzetnicima u kojima je video budućnost. Svaki snimajući dan sa njim podrazumevao je odlazak na jedno domaćinstvo gde je gazda mlada osoba puna elana i volje za radom. A ne smemo da zaboravimo da je na našim snimanjima bilo i toliko zabave, smeha, anegdota koje je redovno u svoj notes beležio dragi Lale, a izgleda da taj vedri duh pamte i njegovi prijatelji. Lale je bio izvanredan, druželjubiv, drug da učini, što ti je god trebalo, pogotovo u ovom delu ovčarstva, stočarstva. On je bio predsjednik ovog udruženja Bikara iz Vrbasa i na svim tim manifestacijama Lale je bio svuda. Gde god dođeš, Lale je tu. Družimo se, jagnjetina, prasetina, pričanje, dogodovštine i take stvari. U jednom od poslednjih intervjua za našu emisiju Lale je osetio potrebu da prokomentariše našu dugogodišnju saradnju i koliko je sav uloženi trud urodio plodom. A mi se sada zajedno podsjećamo šta je tada, pre 3 godine, rekao. Prvo iznenađenje, vi kao televizija priredili ste nama ovčarima da bi smo mogli da vidimo naša stada i naše životinje. Nismo ni verovali da su oni toliko lepi. A kad ste nas snimili prvi put sa dronom, to je tek onda bilo iznenađenje. Jesu mi to vidjeli na telefone, ali nismo bili uživo da vidimo. I sami znate, pre 4-5 godina vi ste to među prvima nabavili. Kod nas u Srbiji mi smo to odradili, snimili ovce. Znači, taj čovek i dan danas priča i oduševljene. Zahvaljujući prvo, ajde kažem, nama, a i vama, gde nas reklamirate kroz vaše emisije i ljudi vide da mi to nešto stvarno dobro radimo. I mladi ljudi zavole taj deo posla. Znači, sa njima treba raditi i sarađivati. Prvo što treba, ja sam to zamislio da decu iz zabavišta, ne u prvom radu, nego već iz zabavišta voditi na te farme, pa sa njima pričati, voditi ih i kod pčelara, ratara, kod svih, znači, što se bave s ovim poslom. Ne možemo biti svi snimatelji i da pričaju kao ja. Treba neko i da radi, da hrani te ovce, da ih jagnji, da odgaja jagnjad. Sve to mladim ljudima treba objasniti i verujte mi da bi bilo jako puno mladih. I sad ih ima. Sve što sada možemo da kažemo je veliko hvala. Pamtit ćemo svaku avanturu, nastavit ćemo da obilazimo farmere sa kojima nas je upoznao i uvek ćemo duvati vetar u leđa mladima, jer Lala je uvek govorio da na njima svet ostaje. Sve znamo i tako će biti. Još jednom hvala za sve, dragi Lale.